Hvala vam lijepa, draga Nado, hvala tebi i svim članicama zajednice žena Katarina Zrinski na organizaciji ove klauzure ovdje u Mariji Bistrici, draga Dubravka, Sunčana, draga Nina, poštovani načelniče, gospodine Milički, poštovani zastupnici naši ovdje iz Krapinsko-zagorske županije, gospodine Tušek, gospodine Gregurević, akademiče Reiner, glavni tajniče Katičić, ministre Grlić-Radman, sve drage kolegice zastupnice u Hrvatskom saboru i sve vi koje ste angažirane na različitim razinama stranke i naravno predstavnice u različitim predstavničkim tijelima na županijskim, gradskim i općinskim razinama. Prije svega, jako mi je drago vidjeti ovako lijepu i toplu atmosferu. Čuo sam od Nine i Nade da je bilo sjajno jutros i evo hvala još jednom našim kolegicama iz Brodsko-posavske županije, Ljubici Maksimčuk na inicijativi i njenim kolegicama. Bilo je vrijeme da se nakon niza ovih godina korone organizira jedna ovakva klauzura zajednice žena i da to bude prigoda da malo u ovom krugu raspravimo sva ova postignuća, pa i na ovu današnju temu, ovih 10 godina transformacije koje su iza nas, koje su nešto dulje od mandata naše vlade, ali i na perspektivu koja je pred nama. I zato ću evo u uvodu, prije nego što nastavimo naš razgovor, pokušati rezimirati i kontekst u kojem smo danas i postignuća prije svega stranke, a onda i vlade ovim okolnostima. Mi imamo zaista veliko zadovoljstvo i ponos biti članice i članovi HDZ-a, najvažnije političke stranke u suvremenoj političkoj povijesti Hrvatske, stranke koja je bila predvodnička u svim strateškim postignućima zemlje, od samostalnosti, neovisnosti, jačanja demokracije, oslobađanja zemlje u vremenu velikosrpske Miloševićeve agresije, pa do svih bitnih iskoraka kada je riječ o našem međunarodnom pozicioniranju, još od međunarodnog priznanja Ujedinjenih naroda, pa do preko Vijeća Europe, do članstva u Europskoj uniji, NATO-u i u konačnici u našem mandatu i to ove godine u šengenskom prostoru i europodručju. Zašto to govorim? Govorim da shvatimo koliko je velika politička odgovornost najutjecajnije stranke u hrvatskom političkom životu. Stranke koja se profilirala na desnom centru, stranke koja je dio šire europske obitelji pučana, evo čuli smo i predsjednicu žena EPP-a sa ovim ohrabrujućim porukama. I to nam govori da naše djelovanje nije samo djelovanje na razini Hrvatske, ono je puno šire i ima puno veći upliv nego što se to možda čini iz nekada naše lokalne ili nacionalne perspektive. I upravo ta odgovornost koja se proteže kroz niz godina upravljanja zemljom, a evo ovih kontinuitet zadnjih 7 godina o kojima je nešto rekla Nada, daje nam za pravo da rasvijetlimo najbitnija postignuća, da vidimo što još možemo učiniti bolje, što su bile možda i neke pogreške i koji su to veliki izazovi pred nama. Svijet u kojem danas živimo je poprilično nestabilan i nesiguran. Gotovo da se ne možemo sjetiti da je bilo ovoliko paralelnih kriza u svijetu. Imamo rusku agresiju na Ukrajinu koja se sad približava skoro 2. godini. Imamo teroristički napad Hamasa na Izrael, izraelski odgovor, potencijalno veliku izbjegličku krizu u Gazi. Imamo sukob Azerbajdžana i Armenije sa Gorskim Karabahom. Imamo nestabilnost u konačnici u našem neposrednom susjedstvu. Vidjeli ste zbivanja na sjeveru Kosova prije samo nekoliko tjedana. Također teroristički napad i to organiziran i orkestriran, potencijalnu nestabilnost na prostoru jugoistoka Europe, ogromne nestabilnosti u subsaharskoj Africi, pomiješane sa brzim klimatskim promjenama koje uzrokuju ne samo
veću temperaturu ili dodatnu emisiju stakleničkih plinova, nego izazivaju glad, siromaštvo, sukobe, propale države i onda u konačnici velike migracijske valove i to najčešće nekontrolirane, nezakonite, na kojima profitiraju mreže krijumčara nastojeći organizirati dolazak ljudi koji u načelu bježe iz neke nesretne situacije, dio njih možda i za ekonomskim boljitkom i žele doći na europski kontinent. Sve je to naš kontekst danas u sigurnosnom smislu. U ekonomskom i energetskom smislu mi smo proživjeli u zadnje 2 godine najveće skokove cijene energenata koje uopće naša generacija može pamtiti. Nije bilo takvih situacija ranije gdje raste cijena nafte, gdje raste cijena plina, posljedično raste cijena struje, događaju se pritisci na građane, na gospodarstvo, na institucije, događaju se situacije u kojima bez snažnog državnog intervencionizma mi kao gospodarstva, društva ne bi bili prošli kroz te krize na način kako smo prošli. I to je jedna vrlo važna poruka. Ja moram priznati da nisam ni slutio, ni sanjao na početku mandata, znajući da su, recimo to tako, 3 temeljne postavke i HDZ-a i naše političke obitelji zasnovane na odgovornosti pojedinca, zasnovane na slobodi poduzetništva i na tržišno-socijalnom gospodarstvu. Šta sve te 3 točke podrazumijevaju? One podrazumijevaju manje države, a više slobode pojedincu. One podrazumijevaju stabilnu poslovnu klimu, jasan i prepoznatljiv i pouzdan pravni i porezni okvir i mogućnost da svako svojom odgovornošću, entuzijazmom, znanjem, energijom, idejom doprinosi sebi, svojoj obitelji, svojoj kompaniji, a onda svojem društvu i svojoj državi. Mi smo se zatekli u situaciji u kojoj bi unatoč tome što svaki pojedinac radi, bili u nerješivom problemu da država nije stala uz građane i da nije stala uz gospodarstvo. Ovako masivnu državnu intervenciju niko od nas nije mogao zamisliti. I danas kad to izgovorim, ja mislim da niko u biti ne može dokučiti što to znači. Ali ako pokušajmo shvatiti da država isplati plaće za 800.000 ljudi u privatnom sektoru u vremenu covida, onda ta činjenica nešto znači. Onda ja kad idem često po našim županijama, gradovima i općinama i nerijetko sretnem ljude koje ne poznam, recimo u obrtništvu. I oni mi daju ruku i kažu, slušajte, ovo što ste vi nama napravili u vrijeme covid krize, vi ste nama omogućili da preživimo. I to baš ovdje na sjeveru Hrvatske najčešće, je jako puno obrtnika, kažu, vjerujte nam da nije bilo vaših intervencija, mjera, mi ne znamo kako bi ostali na nogama kao kompanija, kamoli da li bi očuvali radna mjesta, pa bi onda posljedično i ugrozili egzistencije hrvatskih obitelji. Vidite, taj negativni scenarij, a sjetit ćete se naših političkih oponenata, SDP je uoči onih izbora 2020. išao s tezom da će biti 400.000 nezaposlenih u Hrvatskoj u vremenu covida. Nije to bilo sad prije 100 godina, to je bilo prije 3,5 godine. 400.000 ljudi. Zato sam i rekao neki dan, look at the numbers, pogledajte broje. A di smo mi sad? Mi smo sad u situaciji da Hrvatska ima najveći broj zaposlenih ikada, a najmanji broj nezaposlenih. Da smo premostili krizu na način da nam gospodarstvo realno raste od prije covida, od 4. kvartala 2019. do danas za 13%. Da nam je procjena sad u rebalansu rasta 2,8%. Da smo smanjili udio javnog duga u BDP-u sa onih startnih skoro 80% 2016. na 60,7%. To znači da smo praktički unutar maastrichtskih kriterija bez ikakve dodatne krizne fleksibilnosti od onih koji nas promatraju. Sve te stvari, i to vas molim da na političkoj razini ne dopustite, jer vidjet ćete ovaj trend koji oporba nastoji plasirati kroz medije kod prilike sljedeći. Sve što je dobro, napravio bi bilo tko. Je li tako? Sve što je dobro bilo tko bi napravio i to se događa u biti samo po sebi
Ili evo čak jučer mi je neko rekao da to sreća. Sreća. A sve što i ole nije dobro, to je sve do HDZ-a. Ali možemo se mi smijati. Međutim, onome ko nema vremena pratiti detalje, ko će se možda povesti za manipulativnim, nerijetko namjerno manipulativnim predstavljenim temama u javnosti, može misliti da je to istina. I onda nastupate vi i svi mi, da u našoj komunikaciji i nastupima, osobito u razgovoru s ljudima, malo otrgnemo iz zaborava to da bi mi možda imali ogromne probleme u vremenu covida da nismo tako intervenirali prema gospodarstvu. Ili recimo, sada u ovoj energetskoj krizi, da država nije rekla vrlo jasno, to su naše odluke. Ne, nećemo dopustiti rast cijena plina. Ne, nećemo dopustiti rast cijena struje. Ja se sjećam konzultacija sa predsjednikom udruge, odnosno zajednice županija, udruge gradova i udruge općina. Kad smo odlučili limitirati tu cijenu. Ti ljudi su došli doslovno prestravljeni kako će bolnice plaćati račune, kako će škole plaćati račune, kako će dječji vrtići plaćati račune, kako će domovi za starije plaćati račune. Bilo koja institucija. I onda kad smo im rekli što ćemo napraviti, da ćemo stati u ovoj krizi za koju niko od tih ljudi nije kriva, nismo ni mi, i da ćemo to sve sanirati i pokriti, onda je postalo to sve normalno. Zašto ovo govorim? Jer ovdje izvlačim drugu tezu, da je toliko minimalan efekt energetske krize na svakodnevni život građana i gospodarstva bio u Hrvatskoj, da većina kod nas toga nije ni svjesna. Sjetite se onih preporuka Europske komisije, mi smo rekli treba štediti. Ne mora biti klima na najjače na, 18. Sjećate se toga? Ja nisam stekao dojam da je ta poruka o štednji nešto se puno ulovila. Se vama čini? Nije. Zašto? Zato što su ljudi uzeli brojeve, pogledali, cijena mi je ista i što ćemo sad? Riješit će neka tamo vlada, neko će to riješiti. Zašto je to bitno? Bitno je da razumijemo što smo napravili. Dakle, unatoč krizama koje su potpuno vanjske, bez ikakvog našeg utjecaja, bez ikakve naše, pod navodnicima, zasluge, bez ikakvog upliva, sve se to dogodilo zbog vanjskih efekata, koronavirus, ruska agresija na Ukrajinu, sve se previjelo na nas. Mi smo očuvali društvenu koheziju. Nema veće zadaće političke stranke koja ima većinsko povjerenje birača, zajedno s partnerima, nego da sačuva društvenu koheziju. To je najvažnija stvar bila. Ja sam svaki dan o tome razmišljao kako da prođemo kroz ovakvu krizu bez da mi društvo pukne na pola, da dođe do velikih valova otpuštanja i da ljudima egzistencija ne dođe u pitanje. To bi bilo najvažnije o čemu sam razmišljao svaki dan. Svaki dan kod svake odluke koju smo donosili smo ih jako puno i jako često. Brinuli smo o tome da nekako prođemo kroz tu krizu skupa. I mi smo tome uspjeli. I pritom, dakle, povrh kriznog upravljanja, to krizno upravljanje je stvarno, sad kad gledamo ovih zadnjih 7 godina, pa mi nismo imali 5 dana bez nekog kriznog upravljanja. Nije ni počeo mandat Agrokor. Ogromni dugovi brodogradilišta za neizgrađene brodove. Sjećate se toga? Nakon toga sve ovo što je uslijedilo sa Putinom. Nakon toga sve ovo što je uslijedilo s energetskim krizom, inflatornim pritiscima, socijalnim pritiscima. I mi smo u biti imali 2 modula rada. Jedan krizni i jedan ovaj koji smo htjeli i uspjeli napraviti i ostvarili. Ako u takvom kontekstu ostvarite strateške državne ciljeve našeg programa, mi kažemo ući ćemo u šengenski prostor. Jesmo ušli? Jesmo. Mi kažemo ući ćemo u europodručje, jesmo ušli? Jesmo. Ući ćemo u europski stabilizacijski mehanizam, jesmo ušli? Jesmo. Ukinut ćemo vize sa Amerikom, jesmo uspjeli? Jesmo. Ući ćemo u njihov Global Entry program, jesmo uspjeli? Jesmo. Pokrenut ćemo pregovore sa OECD-om, jesmo krenuli? Jesmo. Dignut ćemo Hrvatskoj kreditni rejting sa ona 2 stupnja ispod investicijskog, tad se to kolokvijalno zvali smeće gore, to se sjećate. I sad smo ga digli na razinu investicijskog toliko da je on samo jedan mali koračić
do onoga što Hrvatska još nikad nije imala od kad je agencije prate, znači ni Standard & Poor's, ni Fitch, ni Moody's, nikad Hrvatskoj ispred njenoga rejtinga nisu stavili slovo A. A mi se sad nalazimo pola stepenice od slova A u ovim svim krizama. A znate zašto oni to tako ocjenjuju? Jer oni shvaćaju da se i mi nastojimo, kao i svi drugi, nositi u ovoj krizi, ali su razumjeli da imamo smjer. A smjer je bio odgovorno upravljanje javnim financijama. Što to znači? Da imaš državu i vladu koja se ne utapa u nekim velikim deficitima, nego nastoji voditi svoj proračun na uravnotežen način. Nije dobro imati ni veliki suficit, znači da uzimaš više nego što ti treba. Država ne služi za to. Ona nije profitna kompanija. Država služi da servisira svoje obaveze. I zato je najbolje biti u praktički uravnoteženom proračunu, što mi sa recimo ovom procjenom od 0,3 deficita na kraju ove godine praktički jesmo. Ako smo upravljali odgovorno javnim financijama, ako smo rasterećivali građane i gospodarstvo kad je riječ o porezima za 1,3 milijarde eura, ako smo stvarali preduvjete za rast plaća u gospodarstvu, za rast plaća u državnim i javnim službama, za dizanje prosječne plaće, minimalne plaće, medijalne plaće, dizanje mirovina, kvalitetnu i sada jednu sasvim novu dimenziju pregovora sa socijalnim partnerima. Ja to recimo često kažem mojim mlađim kolegama u vladi. Moj razgovor danas sa sindikatima i moj razgovor s njima 2016. i 2017. više nisu razgovori istih ljudi. Jer to su ljudi koji 30 godina vode te razgovore s različitim vladama. Sad kad i mi imamo jedno određeno iskustvo i zrelost u tome, mi brže pronalazimo zajednički jezik. Lakše dolazimo do zajedničkog dogovora o povećanju plaće ili nekih drugih materijalnih prava koje proizlaze iz kolektivnog pregovaranja. I to na dobrobit građana, neovisno o tome je li riječ o obiteljima u kojima ljudi rade u državnoj ili javnoj službi. To su sad razgovori koji su puno brži, učinkovitiji, s puno više međusobnog razumijevanja i uvažavanja. I nastojimo i taj proces učiniti istinski partnerskim, bliskim. I zato sam optimističan da ćemo vrlo skoro postići i novi dogovor u razgovorima sa ključnim predstavnicima sindikata u ova dva sektora. Ali mi smo onda osim toga željeli i napraviti naglasak na velikim infrastrukturnim projektima. Čovjek kad krene možda ne vidi tada onu optiku, a što će ostati iza tih godina dok imaš čast prije svega, onda je veliku odgovornost da upravljaš zemljom. Ali sad kad se mi okrenemo svi zajedno tu, jer to je sve naše zajedničko postignuće, da Hrvatska u našem mandatu ima terminal za ukapljeni prirodni plin. To je bila jedna od najvidovitijih odluka vlade u našem prvom mandatu. U ovakvoj energetskoj krizi kakva je uslijedila, imati LNG terminal na Krku, koji nam je osigurao sigurnost opskrbe, diversifikaciju opskrbe i potpunu neovisnost u biti od siječnja 21. kad smo ga otvorili o ruskom plinu, to je bio najbolji mogući potez za hrvatsko gospodarstvo, za hrvatske građane, a i za nas kao svojevrsno regionalno energetsko čvorište. Na Krku imaš i naftni terminal i plinski terminal. Postaješ relevantan. Tu si. Pelješki most, evo Dubravka je ovdje. A i svi vi koji ste iz južnog dijela Dubrovačko-neretvanske županije. Mi smo u našem mandatu realizirali spajanje teritorijalno juga Hrvatske sa ostatkom zemlje. Pa to je najsuverenističkiji mogući potez jedne vlasti, jedne države koji može biti. Povezati svoj teritorij. Ne može biti snažnijega poteza stranke koja je državotvorna, domoljubna, narodnjačka, demokršćanska, da kaže mi želimo da i naši sugrađani koji žive u južnom dijelu Dubrovačko-neretvanske županije budu uključeni u prometni i teritorijalni sustav zemlje kao i svi drugi. U razvojnom smislu, koliko taj potez ima za vrstu prometa, gospodarstva i u konačnici diversifikaciju turizma, gdje u biti sad i Dubrovnik postaje autodestinacija, ne više samo dominantna aviodestinacija, a da ne govorim što to znači za Neretvu,
Pelješac, Korčulu i druge otoke, to se ne može opisati koliko je to veliko postignuće. Istodobno, u našem mandatu, evo, za naše Slavonce, koridor 5C. Otvorili smo prije godinu dana dionicu Osijek-Beli Manastir, krenulo je sa dionicom Beli Manastir Ivan Darda do mađarske granice i Hrvatska riješila svoju zadaću. Plus most na Savi prema Bosni i Hercegovini, koridor 5C riješen. Za vas iz Istre i iz Primorsko-goranske županije probili smo drugu cijev tunela Učka. Taj projekt bio zaustavljen u vrijeme SDP-ove vlade prije par godina. Mi smo odlučili ne, želimo Istarski Y u punini, izgradit ćemo i poduplirati ove viadukte na Limskom kanalu i Mirni. Želimo novu cijev tunela Učka, želimo još 11 km od Učke do Matulja i Istra u potpunosti integrirana četverotračno sa mrežom hrvatskih autocesta. Zašto ovo govorim? Jer to sve ostaje. Kad kažeš da li smo nešto napravili, pa onda kreneš nabrajati. A do Uskrsa će biti riješena autocesta Zagreb-Sisak, Lekenik-Sisak. I to nakon svih ovih potresa i ulaganja u obnovu. A pritom krenula cesta Farkaševac prema Bjelovaru, krenula cesta Križevci prema Koprivnici, izgradit ćemo i poveznicu Požege i Starog Petrovog Sela, izgradit ćemo Srijemsku transverzalu, povezat ćemo, kao što znate, i Varaždin, Ivanec i Krapinu. Dakle, mreža brzih cesta i autocesta do ovog desetljeća bi trebala riješiti sva središta hrvatskih županija i omogućiti svima što ravnopravniji, ravnomjerniji, regionalni, ekonomski, prometni razvoj u Hrvatskoj. I to sad radimo izrazito osnaženo. Dakle, mi smo se izborili, i to isto nije neki default i nije slučajno, da imamo sve skupa oko 25 milijardi eura, što bespovratnih sredstava, što izrazito povoljnih zajmova, kroz instrument EU iduće generacije za ovo desetljeće. I tu sam uvjeren da ćemo, provodeći naše ciljeve nacionalne razvojne strategije, ostvariti ulaganja kakvih nije bilo desetljećima prije nas, niti će ih biti. Samo u obrazovnu infrastrukturu 2 milijarde i 700 milijuna eura. Od vrtića, osnovnih škola, srednjih škola, visokoobrazovnih institucija, sportskih dvorana. To su sve projekti koje će koordinirati i koordinira Ministarstvo znanosti i obrazovanja u ovome trenutku. Obnova. Mi smo u svim ovim krizama još imali i specifičnu našu krizu, jedinstvenu, potres u Zagrebu i potres na Banovini, mahom petrinjski potres. U tom vremenu, ako se sjećate, nakon potresa, kad smo mi radili Zakon o obnovi, oni koji danas upravljaju Zagrebom su se bunili protiv nas i kritizirali nas što ne organiziramo donatorsku konferenciju za Zagreb, umjesto da gubimo vrijeme na Europski fond solidarnosti. Plavali tamo cijelu noć ispred Sabora, vezivali se, čak i urlali na mene nakon što sam predstavljao zakon. Da bi sada, nakon što smo, zahvaljujući našoj aktivnosti, jer unutar EU postoji fond solidarnosti, da bi se novac prikupio i pomoglo državi članici. Kad si van EU, a mi nismo bili van nego unutra, onda se za nekog organizira donatorska konferencija, kao što smo i mi participirali recimo za potres koji je bio u Albaniji prije par godina. I sada, kad smo apsorbirali sav taj novac, sad nije problem ići po Zagrebu i otvarati škola. Jel' tako? Vi koji ste iz Zagreba. A ko se izborio za te novce, za te škole? Vjerojatno vlada HDZ-a, ne ovi koji su urlali na nju. Vrlo bitan detalj, da ne zaboravimo. Jer neće niko to drugi reći osim nas. Što isto nije fair. Dakle, to je doprinos vlade za obnovu glavnog grada. To je naš grad. I koji se obnavlja toliko da mi u ovom trenutku imamo problem sa građevinskom operativom. Imamo dvije vrste problema. Cijene, normalno da su porasle u ovoj krizi, a porasle su i zbog potražnje u investicijama. Nema gdje se, na obali se radi čudo.
ceste se grade, obnavlja se Zagreb, obnavlja se Banovina, investira se koliko god hoćete, onaj ko se bavi tim poslom je u poziciji da diže cijene, što nije dobro. Pa nas onda obnova koja treba biti brza možda košta i više nego što bi nas koštala da nisu ovakve okolnosti, da nam rokovi nisu kratki. Ako imate rok, evo Nina zna da u detalje, da potrošite milijardu eura do 30. lipnja prošle godine, onda svi oni koji se s time bave jako dobro razumiju koliko je taj rok bitan. A mi ne da smo potrošili milijardu, nego smo potrošili više od milijardu i pol, a sad ukupno alocirali, odnosno već potrošili 2 milijarde i 50 milijuna eura za obnovu. I još osigurali sredstava kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti i još osigurali zajmove primjerice Svjetske banke ili drugih međunarodnih financijskih institucija. Ovo govorim samo da vidite tu cjelinu aktivnosti i blendiranja ili miksanja tih financijskih izvora kako sanirati ovako ogromne posljedice prirodnih katastrofa. E sada, u takvim okolnostima uspjeti da prođemo kroz krize, da ostvarimo strateške ciljeve, da uznapredujemo infrastrukturi više nego ikad, imamo više zaposlenih nego ikad, nikad manje nezaposlenih, da stalno dižemo plaće, onda moramo uspjeti u političkom narativu u sljedećim mjesecima. Dakle, politički narativ oporbe će se svesti na varijacije dvije teme. A, HDZ su lopovi korumpirani, i B, oni su izdajnici ili veleizdajnici jer surađuju sa manjinskim zastupnicima, posebno predstavnicima srpske manjine. Sve što oni govore je derivacija te dvije teme. Oni u 7 godina, ja to pažljivo slušam, pokušavam shvatiti imam neke ideje, imam nešto novo, konkretno, napredno, dobro, ali u biti se sve svede na to. I sad, nisu ni naši građani baš ni gluhi ni slijepi. Zato sam namjerno plasirao onu tezu od dvije Hrvatske. Jedna je koja će stalno sve činiti negativno, sve će biti da je nikad gore, da je sve što je dobro slučajno i po defaultu, da je sve što je loše do HDZ-a. To je jasno kao dan. To je cijeli narativ opozicije. I sad naša je zadaća da ljude podsjetimo na ovo što smo napravili, a da pritom najavimo što ćemo još napraviti, kako je rekla Dubravka, u 3. mandatu. Je li istina to? I zato često ponavljam ta 4 područja, 3D i 1O. 3D su demografska revitalizacija. To je za nas posebno, pa evo i u ovom ambijentu zajednice žena Katarina Zrinski, to je pitanje opstanka hrvatskog naroda. Ako postoji jedna tema s kojom imamo veliki problem, ogroman problem, onda je to prirodni priraštaj, koji je negativan, gdje zadnjih 75 godina imamo negativni trend. U Hrvatskoj se 50. rađalo 95.000 beba. Ako ove godine dođemo do 33.000, bit će super. 95, 33. Ne mora biti čovjek veliki financijski i matematički analitičar pa da zbroji o čemu se radi. I zato sve mjere, ja ovdje čak imam jako dobro posložene stvari u pripremi za ovo, što smo sve učinili do sada da bi potaknuli obiteljsku politiku, rodiljne naknade, roditeljske naknade, pa i ova porezna reforma koja ide, raniji krugovi porezne reforme, besplatan obrok u školi, besplatni udžbenici, besplatan prijevoz, jačanje obitelji na svaki mogući način, reguliranje rada nedjeljom, sve su to teme koje smo mi stavili na stol da bi dali doprinos ublažavanju ovih negativnih kriterija, pa u konačnici u dogovoru sa predsjednicom komisije Dubravka ima ovaj portfelj demokracije i demografije, jer smo shvatili da to nije samo naš problem, nego je horizontalan problem brojnih članica Europske unije. Evo neki dan je bio ovdje korejski premijer, nama je stopa prilike 1,4. U Koreji je situacija još gora, 0,7. 0,7. Samo su oni malo veći pa s tom slabije osjeti, imaju oko 50 milijuna. I 10. su ekonomija svijeta. A zašto to govorim? Govorim zato što je to trend jako razvijenih globalnih zemalja uz poneku iznimku. Velik prirodni priraštaj je u
manje razvijenim zemljama, odakle imamo priljev nezakonitih migracija. Dakle, to su sve globalne teme koje moramo tu na našoj lokalnoj razini dobro analizirati i pripremiti mjere da barem ublažimo negativne trendove. Drugi trend, dekarbonizacija. To znači uzeti u obzir brzinu klimatskih promjena o kojoj sam govorio i napraviti iskorake u ubrzavanju energetske tranzicije na obnovljive izvore energije. Postoje stručnjaci koji procjenjuje da smo došli na vrh uopće postojanja fosilnih goriva na zemlji. Ako smo sad na vrhu, a konzumiramo jako puno, onda ta krivulja će ići prema dolje. Šta to znači? Ne morate biti posebno veliki analitičar ni za to. Ako se smanjuje količina nečega što nam nasušno treba, a energenti nam trebaju, ako ih je manje, bit će veća potražnja, pa će cijena ići gore. To je budućnost svijeta, ne samo Hrvatske. Zato je važno što prije ići sa velikim i većim investicijama u obnovljive izvore energije, a to radimo i to možemo učiniti. Treća tema, digitalizacija. Digitalizacija države, digitalizacija društva i digitalizacija gospodarstva. I na tome smo napravili ogromni iskorak. Zanimljiv jedan podatak Eurostata, malo sam učio noćas pa sam ovako informiran. Hrvatska djeca, mladi od 15 do 24 godine, prvi na listi digitalnih vještina u Europskoj uniji. To je dobro. Znači prvi. Ako je mlada generacija prva, znači da su oni ukopčali četvrtu industrijsku revoluciju. Što se tiče cijele populacije, tu smo negdje na 54% otprilike, a europski prosjek je negdje oko 64%. Dakle, na općoj populaciji smo ispod prosjeka EU, ali kod ovih koji su hrvatska budućnost, tu smo na vrhu, što je jako dobro i ohrabrujuće. Ovdje imamo sjajne primjere u privatnom sektoru. Kompanije koje su bez neke u tom trenutku velike brige ili pomoći države napravili ogromne iskorake. Postali su globalni akteri. Postali su prvi hrvatski jednorozi u smislu svojih financija. I igraju globalne utakmice. Čak mislim da jedna od njih ima skup u ponedjeljak u Šibeniku, Šimu Erlića smo tamo poslali. Ali isto tako mi kao država moramo napraviti više, a to smo učinili sa sustavom recimo usluga u e-građani, gdje se toliko puno povećao broj ljudi koji to sada koristi, da sve više i više imamo ljude koji su prošli jednu vrstu digitalnog opismenjavanja i koriste te usluge i na taj način štede i svoje vrijeme i naravno i troškove, a isto tako i troškove različitih institucija i aktera kojim te usluge pružaju. Četvrta je obrazovanje. Najvažnija tema. Tu nema nikakve dileme. I zato sve ove reforme koje smo imali, i reforme kurikuluma, ali ove ogromne investicije u infrastrukturu, u biti su stvaranje preduvjeta da naši mladi sutra izlaze na tržište rada sa vrlo solidnim općim obrazovanjem i sa vrlo kvalitetnim, specifičnim i posebnim znanjem. Samo u toj kombinaciji oni mogu konkurirati na našem, na europskom ili na globalnom tržištu rada. Jer događa se jednostavno pomak. Oni koji su smatrali da će brže imati veća primanja u nekoj od članici Europske unije, iz pojedinih sektora su iz Hrvatske otišli u neku od članica Europske unije. Recimo, nije ih toliko, ja sam sad bio u Irskoj nedavno, imamo ovdje temu koja otprilike, kad gledate medijski, ispalo bi da 1 milijun Hrvata u Irskoj. Znate koliko ih ima? 18.000. Gotovo nitko od njih više ne živi u Dublinu. Znate zašto? Jer je u Dublinu gotovo nemoguće živjeti Ircima. Postoje sjedište svih multinacionalnih kompanija. Problem stanova, cijena sa stanovanja je takav da je gotovo nemoguće, postaje nepriuštivo živjeti tamo ako niste vlasnik neke nekretnine. Zašto ovo govorim? Govorim da ovih 10 godina ipak moramo razumjeti bit temeljnih sloboda na kojima Europska unija počiva. To su 4 slobode. Sloboda kretanja roba, sloboda kretanja kapitala,
sloboda kretanja usluga i u konačnici sloboda kretanja ljudi. To što od 2013. su neke države članice Europske unije primjenjivale formulu zaštitnih mjera koje smo mi u pregovorima tad zvali 2+3+2, to znači 2 godine plus 3 godine plus možda još 2 godine, i te zaštitne mjere su sve istekle 2020. A te zaštitne mjere su značile da je neka od članica Europske unije mogla pogledati svoje statistike i pratiti da li joj iz neke nove članice dolazi previše ljudi za njihovo tržište rada, pa radi neki disbalans. Većina zemalja uopće nije za Hrvatsku te mjere niti primjenjivala. Neke jesu, neke su to činile za 2 godine, neke za 5, ja mislim da nijedna nije 7 godina. I što se dogodilo? Dogodilo se ono što se događa i u drugim članicama Europske unije. Poljaka je vjerojatno kad su oni ušli otišlo oko 3 milijuna. Bugara vjerojatno oko 1 milijun. Baltičkih zemalja da ne govorim. Međutim, ta vrsta mobilnosti, ta vrsta kretanja ljudi unutar EU, to nije više ona pečalba od prije 100 godina. To nije odlazak u Sjevernu, Južnu Ameriku, Australiju ili Novi Zeland zbog peronospore. To nije to. To je mogućnost slobode kretanja u političkoj uniji, čije je članstvo bio strateški cilj svih hrvatskih vlada, koju je zacrtao predsjednik Tuđman 30. svibnja 1990. u svom govoru u Hrvatskom saboru kao točku 3, europeizacija Hrvatske. Dakle, to smo mi htjeli, nije da se to dogodilo da mi to nismo htjeli. A sad je na nama da ovo desetljeće, gdje su sve strateške zadaće, problemi, ciljevi Hrvatske države riješeni. Oni su svi riješeni. Nema nijedno pitanje strateškog karaktera da nije riješeno. Sve. Čak i u ovom sigurnosnom smislu mi ćemo prije 1. svibnja iduće godine imati prvih 6 višenamjenskih borbenih aviona Rafale koji nam dižu sposobnosti obrambene Hrvatske vojske i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva na razinu kakvu nikad nismo imali. I čine nas najjačim zrakoplovstvom do kraja godine, kad ih dođe svi 12, između Bavarske i Grčke. Od svih zemalja koje su nam tu na toj dijagonali, recimo to tako. Zašto ovo govorim? Govorim jer smo u sigurnosnom smislu napravili iskorak. U smislu policije i čuvanja granice napravili iskorak, a nismo zalijepili žicu prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. U pogledu hrvatskih branitelja, Tomo danas nije mogao biti jer je on zajedno sa nizom naših kolega i saborskih zastupnika na Lošinju, gdje su sportske igre hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata i evo ovih putem ih sve pozdravljam, čuli smo se jučer, ali koliko smo učinili sa novim zakonom, koliko smo učinili sa pravima, koliko smo učinili sa zakonom o nestalima, sa zakonom o civilnim stradalnicima, sa veteranskim centrima, sa dostojanstvenim obilježavanjem svega što je temelj Hrvatske države, a to je Domovinski rat, tu imamo takav legacy da bi ga svak potpisao. Govorio sam već o gospodarstvu, govorio sam o socijali, o prometu, infrastrukturi, o strateškim međunarodnim postignućima zemlje. I kad gledate tu puninu aktivnosti, ja sad i sam nekad imam problem što i meni se teško više sjetiti svega što čime smo se svi okupirali ovih zadnjih 7 godina, pa apeliram na vas da se i vi malo prisjetite i da ovom političkom prostoru gdje se sve svodi na naslov, crticu, jer svi imaju poremećaj pažnje i to treba otprilike 6 sekundi, da si uzmete vrijeme i malo detaljnije rastumačite barem dio ovoga o čemu sam ja govorio danas i onome što je iza nas, i izazovima koje smo imali, i krizama, i strateškim ciljevima, ali ovom putu prema naprijed, da prevlada narativ činjenica. Da ne prevlada narativ manipulativnih naslova, izvrtanja činjenica ili negativnog etiketiranja HDZ-a i vlade. To će biti utakmica. Utakmica koja slijedi u idućoj godini će se bazirati na tome. Ima puno ljudi koji primaju puno novaca da bi sve sveli na etiketiranje, naslov, banalnu impresiju ili od nekog manjeg problema napravili slona. E sad, naša politika sa ovoliko rezultata
koji su konkretni, ne može ih niko negirati. Sve se to može vidjeti, u krajnjoj liniji staviti sliku u neku prezentaciju. Sad da bi to dobilo i odgovarajući prostor i bilo adekvatno valorizirano u hrvatskoj javnosti, to mora nas puno tumačiti. Svi vi koji ste ovdje. I zato je dobro da smo došli na klauzuru, da malo to ovako sintetski čujete i da onda pokušamo napraviti korake koji bi nam dali šansu za, kako je Dubravka rekla, treći mandat. Ja vam zahvaljujem i čestitam.